No, uzgoj školjaka u budućnosti bi trebao biti lakši. Napadi orada, ekstremne temperature i gubici trebali bi postati prošlost. Šibenski kanal postaje poligon za tehnologiju budućnosti. Donosimo priču o platformi koja bi mogla promijeniti hrvatsku marikulturu. Ovako izgleda napad jata orada na dagnje. Sve je snimila podvodna kamera Splitskog instituta za oceanografiju i ribarstvo. Trenutno svi uzgajivači, ne samo u Hrvatskoj, nego na Mediteranu, imaju dva ogromna problema u procesu uzgoja školjaka. To su ekstremni vremenski uvjeti, odnosno ekstremni priljevi slatke vode i ekstremne vrućine tokom ljeta i predacija orade, što je drugi najveći problem na cijelom Mediteranu. A kako bi se smanjila šteta i unaprijedio uzgoj školjki, kod Šibenika je porinuta nova istraživačka platforma. Na pametnom uzgajalištu školjaka ćemo koristiti najnoviju tehnologiju za nadzor mora, provjeru kvalitete mora, ali i za osiguravanje održive marikulture. Što znači da ćemo mi na jedinstven način, korištenjem podvodnih robota i podvodne tehnologije, nadzirati i promatrati što se događa tijekom marikulturnog procesa kako bismo ga pospješili. Modernom tehnologijom i praćenjem planiraju povećati proizvodnju uzgajivača i izboriti se s noćnom morom svakog od njih. Jedan od načina je da ćemo u veće primjerke orada stavljati male odašiljače koji nam onda u stvari će javljati gdje se te orade konkretno nalaze, da bi u stvari mogli pratiti kako se one ponašaju, kad se skupljaju neka jata, kad se hrane, kad su aktivne, neaktivne, slično, da bi onda mogli osmisliti bolja rješenja u borbi protiv njih i zaštititi uzgoj školjaka od napada. Poslije Rijeke ovo je druga takva platforma u Hrvatskoj. Na njoj će se istraživati nove tehnologije u marikulturi i potencijal za uzgoj novih vrsta. Jedna od prvih vrsta koja će se sigurno raditi je pekton kapešant, kako bi rekli u Istri, ili jakobljeva kapica. A onda će se ići prema još drugim vrstama školjaka i ići će se prema novim vrstama riba i prema uzgoju hobotnica, a možda i sipa. U Šibenskom kanalu na godinu se uzgoji 100-tinjak tona školjki. Ranim sustavom upozoravanja na visoke temperature nadaju se povećanju broja. Zbog ovih ekstremnih temperatura koje se događaju se i more ekstremno ugrije, pa onda imate jako velika uginuća školjkaša diljem Mediterana, a mi ćemo doslovno svakodnevno praćenje i tih parametara, pa ćemo onda moći na vrijeme školjkarima našima javiti kad trebaju odreagirati, pa možda spustiti tu školjku u neko dublje, hladnije more i sl. Rijeka i Šibenik dvije su od 3 pilot lokacije u sklopu programa Centra izvrsnosti Marbel. Cijeli